Hrvatska je pregovore o članstvu u EU započela 2005. a ovaj složeni proces završen je 2011. godine. Danas je Hrvatska punopravna članica EU, što znači da je u potpunosti i formalno pravno usklađena sa svim europskim zakonima. No otvorena su brojna pitanja zbog kojih je Europska komisija pokrenula i nekoliko postupaka protiv Hrvatske u području zaštite okoliša. Dolazimo do pitanja praktične primjene, da li hrvatski sudovi i upravna tijela u potpunosti primjenjuju pravo Europske unije na način kako bi ga trebali primjenjivati. Tu dolazimo do pitanja edukacije sudaca i upravnih službenika. Rekao bi da je ona na zadovoljavajućoj razini, ali da je mogla i trebala biti bolja, dakle da nisu možda svi upućeni u način kako bi trebali primjenjivati pravo EU. Od 2005. europsko pravo je redovan kolegi na pravnim fakultetima. Što se tiče sudaca, tu je, rekao bi, dobar posao odradila Pravosudna akademija koja brine o njihovoj edukaciji. Kad govorimo o državnim službenicima, tu je Državna škola za javnu upravu, ali naravno da je to na svakoj osobi ponaosob, jer koliko je spremna učiti i potruditi se da stekne nova znanja i vještine kad govorimo o primjeni prava Europske unije. Od ulaska u Europsku uniju u Hrvatskoj su se mnoga područja promijenila na bolje. Ako pogledamo sada tih proteklih 10 godina toga članstva, možemo vidjeti koliko su naše institucije uznapredovale, koliko su nam kvalitetni načini funkcioniranja i rada i škola i javnog sektora, koliko smo otvorili novih poduzetničkih potpornih institucija, koliko se razvijalo poduzetništvo. Dakle, sve je to jedna šira priča. A drugi dio, onaj važan dio kojeg itekako svi dosta spominjemo, su fondovi Europske unije. Najveća pozitivna promjena u Hrvatskoj zbog članstva u Europskoj uniji su višemilijunski infrastrukturni projekti koji su znatno podigli kvalitetu života za građane. Trenutno je Hrvatskoj dostupna omotnica od 11,3 milijardi eura, a do kraja godine cilj je u potpunosti utrošiti sredstva koja su do sada uložena u iznosu od 80%. Da korištenje ide u dobrom smjeru vidljivo je praktički na svakom koraku i naše županije i cjelokupne Republike Hrvatske, gdje razvijamo zaista pregršt raznih projekata i strateških, ali i onih komunalnih koji čine život u Hrvatskoj ugodnim i boljim za naše sugrađane. Gdje imamo najviše problema i zašto je taj odgovor hoćemo li sva sredstva uspjeti iskoristiti ostao do kraja godine, još za vidjeti, zato što veliki projekti, megaprojekti, strateški projekti koji su vrijednosti bile više od milijardu ili 2 milijarde kuna, ugovoreni na razini državnih tvrtki institucija, nisu se provodile jednakom dinamikom, jednakom brzinom, recimo kao mali projekti. Tu su kompleksniji postupci nabave. To su vam veliki projekti poput one famozne pruge Dugo Selo-Križevci, koju znamo da je ugovorena i u predpristupnom razdoblju, pa se prebacivala u ovo, pa još nije završena. Hrvatsku sada očekuju i novi izazovi. U razdoblje do 2030. koje je tek pred nama, tu itekako još moramo raditi da bismo imali taj kvalitetni život, odnosno da plaće konačno u Hrvatskoj počnu rast, da prate plaće zapadne Europe i da ovdje ta radna mjesta budu toliko sigurna i kvalitetna kao što je to tamo. Onda više nećemo imati situacije da razmišljamo o tome hoće li mladi odlaziti ili ostajati ili hoće li neko razmišljati da se u Hrvatsku vrati. U narednom programskom razdoblju Hrvatskoj će na raspolaganju biti 25 milijardi eura iz Europske unije. No hoćemo li ih iskoristiti ovisi o kvaliteti prijavljenih projekata.